Svi mi koji živimo u Varaždinskoj županiji znamo da možemo i želimo više. Ako zbog ničeg drugog, onda zbog naše djece i budućih naraštaja. U dva mandata u općini Petrijanec zajedno smo postigli toliko stvari da ih jedva možemo izbrojati. Iz Europske unije i ministarstava povlačimo više sredstava nego što imamo u vlastitom proračunu. Kroz projekt aglomeracije svako domaćinstvo u općini sada je dio kanalizacijske mreže. Dograđeni vrtić najjeftiniji je u županiji, a izgradit ćemo još jedan. Kroz obnavljanje kulturnih i sakralnih dobara i dogradnju dvije područne škole osigurali smo bolje društvo i veći standard života. Imam volje, imam mogućnosti i spreman sam biti vaš glas u Hrvatskom saboru. Zato izađite na izbore 17. travnja i glasajte za SDP na listi 15, a mene podržite za okruživanjem broja 10. Hvala vam.